Prije 3 godine tim istomišljenika imao je ideju stvoriti vlastiti digitalni svijet koji će svima otvoriti pristup beskrajnim mogućnostima. Bio je to povijesni trenutak. Trenutak kada je rođena međunarodna IT tvrtka DigiU. Danas je DigiU ekosustav koji stvara napredna dostignuća u području blockchaina i umjetne inteligencije. Cilj nam je učiniti osobu glavnim korisnikom korištenja suvremenih tehnologija. Danas je DigiU 184 zemlje svijeta, 133 partnera i 12 jezika. Tehnološka rješenja koja nude naši stručnjaci ispred svog vremena. Oni postaju temelj za stvaranje našeg digitalnog svijeta. DigiU Blockchain Lab redovito osvaja nagrade na međunarodnim hakatonima i sudjeluje na velikim događajima. Proizvod DigiU Wealth, koji donosi mjesečnu dobit svojim investitorima, uspješno posluje već 2 godine. Godine 2021. dobili smo patent za tehnologiju razvoja DigiU Voice. Aktivno razvijamo rizični smjer, sklapamo partnerstva s velikim međunarodnim tvrtkama i pružamo podršku obećavajućim novoosnovanim poduzećima. Strategiju razvoja rizičnog fonda već smo definirali u godinama koje dolaze. Implementirajući cross-chain data protokol EIVA, uspostavili smo partnerstva s velikim blockchainima, tvrtkama i fondovima. BR Capital, G1 Ventures, Near Foundation, Metis, Algorand, Polygon, Aurora, XDO i drugi tržišni lideri. Prvi potencijalni jednorok ekosustava i revolucionarni DeFi proizvod EIVA ušao u tehnički mining. Međunarodna putovanja dovela su do velikog povećanja broja partnera. DigiU je 2022. godine održao roadshow i posjetio zemlje s najaktivnijim partnerima Indoneziju, Vijetnam i Indiju. Već 4 puta investitori ekosustava DigiU primili su dividende, isplaćujemo ih redovito 2 puta godišnje. Stvorili smo obrazovnu platformu DigiU Education koja pruža najrelevantnije znanje 21. stoljeća. I ovo je samo početak. DigiU uspješno postiže svoje ciljeve i upravo sada ulazi na novi nivo. I što je najvažnije, postali smo korak bliže stvaranju vlastite digitalne stvarnosti, metaverzuma DigiU. U ovom svijetu svi će imati pristup najboljem obrazovanju, mogućnostima usvajanja naprednog znanja postojećih stručnjaka, radu u međunarodnim tvrtkama, komunikaciji sa svima bez jezične barijere i putovanjima bilo gdje u svijetu. Sve to postaje mogućnost zahvaljujući profesionalnom timu i našim partnerima. Zahvaljujemo svima koji već 3 godine dijele naše težnje i pomažu ekosustavu DigiU da svake godine postanemo jači. Stvorite novi svijet uz DigiU.